Pa ovo što ste pitali, dakle, treba javnost znati, a vjerujem da nažalost javnost to na svojim leđima isprobava prečesto. Više od 100 ordinacija opće obiteljske medicine danas je u Hrvatskoj bez liječnika, jer su liječnici otišli u mirovinu, a nije nađena zamjena. Uskoro će taj broj biti višestruko veći, jer je prosječna dob liječnika opće obiteljske medicine veća od 50, a blizu 60 godina. Dakle, za 5 godina mi ćemo imati stotine ordinacija opće obiteljske medicine bez liječnika. U takvom stanju oni najavljuju medijski kako će, ne znamo dakle, odlaziti liječnici u hitnu medicinsku pomoć, popunjavati rupe u hitnoj medicinskoj pomoći. Dakle, ili je sulud potez, potpuno neracionalan i nerazuman, ili je posrijedi najobičniji PR politički, ili je posrijedi potpuni izostanak komunikacije sa strukom, a najvjerojatnije je sve troje. Evo, to je odgovor na vaše pitanje. Dakle, nema liječnika na raspolaganju koji bi mogli uskočiti u hitnu medicinsku pomoć, jer tada u njihovoj ordinaciji nitko ne sjedi. Tamo su isto bolesni ljudi. Ali dopustite mi da se osvrnem na najavljenu reformu zdravstva. Dakle, ova politička garnitura Ministarstva zdravstva nije bila godinama u stanju provesti, dakle, ili izmjenu ili dopunu ili pripremu novih pravilnika bez kojih je zakon neprovediv. Drugo, ista politička garnitura već nekoliko godina nije u stanju realizirati niti 1% od 5 milijardi kuna koji su na raspolaganju za obnovu zagrebačkih bolnica nakon potresa. Niti 1% od 5 milijardi kuna nije realiziran u Zagrebu. Ta bi politička garnitura, dakle, reformirala hrvatsko zdravstvo. Dakle, to je ista politička garnitura koja nije provela stotine specijalizacija u obiteljskoj medicini, zbog čega su danas te ordinacije uglavnom prazne. Evo, dakle, tu nema kapaciteta za reformu. Treba reći da u medijskim najavama ima ponešto dobrih poteza, a to su spajanje hitne pomoći bolnica i županija. To su stvaranje jedne opće bolnice, stvaranje unutar županije, stvaranje jednog doma zdravlja unutar županije. To su potezi koji će smanjiti nezdravstveno opterećenje u proračunu lokalnih, dakle, zdravstvenih ustanova. Međutim, pitanje je provedbe svega toga, jer tu se gube političke sinekure, tu se gube mogućnosti zapošljavanja nezdravstvenog osoblja koje u velikoj mjeri dominira u županijskim zdravstvenim ustanovama. Osim toga, najavljeni su neki drugi potezi koji su dobri, to je jačanje kapaciteta dnevnih bolnica. Međutim, gledajte, ništa od svega toga nije u javnosti pojašnjeno kako se to planira učiniti, koje su to aktivnosti i mjere koje bi dovele u konačnici do toga svega, jer o tome svemu već 20 godina mi slušamo u javnosti. Međutim, nažalost, prevladavaju loša rješenja o kojima mi danas govorimo, a vi ste sama prepoznala jedno takvo rješenje. Dakle, najavljuje se rad obiteljskih liječnika u hitnoj medicinskoj pomoći. Ja vas pitam, tko će raditi u njihovim ambulantama? Ista stvar, najavljuje se rad bolničkih liječnika u specijalističkim ordinacijama domova zdravlja. Pa ko će raditi u bolnicama u vrijeme dok su ti ljudi u specijalističkim ordinacijama domova zdravlja? Jer u bolnicama su također složeni i zahtjevni pacijenti koji trebaju specijalistički pregled. Mi imamo milijune prekovremenih sati već godinama zbog toga što nedostaje ljudi izvršitelja u sustavu. Ništa se tu nije značajno promijenilo. I dalje imamo nedostatak ljudi u zdravstvenom sustavu. Evo, to su neki problemi koje mi vidimo kao ključne probleme koji su neriješeni i nema niti danas znakova da bi nešto od toga bilo riješeno. Podsjetit ću na nedostatak hitne helikopterske medicinske službe. Hrvatska je uskoro će Hrvatska biti jedina zemlja Europske unije koja nema suvremenu, zakonitu, hitnu helikoptersku medicinsku službu, nego koristimo nezakoniti transport Hrvatske vojske. To nisu rješenja koja mi zagovaramo. Povećanje obvezne naknade u slučaju boravka u bolnici sa 2 na 4 tisuće kuna za građane koji nemaju dopunsko osiguranje je loša mjera, zbog toga što
Konačno treba otvoriti sustav zdravstvenih osiguranja. Dakle, HZZO treba prestati biti monopolist u zdravstvenom osiguranju. Obvezno zdravstveno osiguranje treba omogućiti izborno. Dakle, treba otvoriti tržište obveznog zdravstvenog osiguranja. HZZO je danas veliki bankomat Ministarstva financija. E pa to treba prestati biti, građani trebaju imati priliku birati koje će obvezno zdravstveno osiguranje uplatiti. A kada na tržištu bude mogućnost izbora, vjerujte, značajno će porasti i kvaliteta dostupne zdravstvene usluge. Još jedna sitnica. Tri puta se unazad nekoliko godina mijenjao obrazac rada mladih liječnika koji su završili fakultet. Iz staža, bez staža, u rad pod nadzorom, da bi sada u ovom najavljenom prijedlogu isti ti mladi ljudi bili u obvezi raditi godinu dana u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Dakle, niti danas se ne može naći zainteresiranih za rad u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Ono malo ljudi koji su u proteklom razdoblju izabrali rad pod nadzorom da bi nešto naučili, da bi se usavršili, da bi bili bolji liječnici, njima će se i to vjerojatno dokinuti da bi bili raspoloživi popunjavati rupe, uvjetno govoreći, u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. To je još jedna od loših mjera koje ne mogu nikako u konačnici donijeti dobro našim građanima.